Premijer mi je rekao da sam prvi koji nešto daje, a ne žica. Izjavio je to Mladen Šimunac, koji je suoptuženik s bivšom ministricom Gabrijelom Žalac, koju se sumnjiči da kao tadašnja ministrica EU fondova dala 12,9 milijuna kuna za Šimuncev softver. Žalac je nakon sastanka govorila kako je strateška odluka vlade nabavka tog softvera, no istražitelji su otkrili da je tjedan dana ranije već potpisala odluku o nabavci ovog programa. Premijer se očito o tome informirao, što nije sporno. Taj sastanak nije imao utjecaj na odluke vezane u softver ili uz odabir kompanije, odgovoreno nam je iz vlade. Nakon nekoliko snježnih i hladnih dana napokon je otvoreno skijalište Sljeme. Od jutra na vrh Medvednice dolaze skijaši iz Zagreba, ali i ostalih dijelova Hrvatske, pa je ondje poprilična gužva. Počele su i škole skijanja, otvoreni su crveni spust i bijela livada od 9 do 16 sati. Zbog isplovljavanja ruske jahte Irina Vu, koja je iz Hrvatske otputovala u Tursku, premda je bila pod sankcijama, obavljeno je kriminalističko istraživanje nad 8 ljudi, a 4 je uhićeno. Radi se o 3 članova posade koji su plovili jahtom, a 4. uhićeni je i bivši zapovjednik jahte Irina Vu. Kriminalističkim istraživanjem utvrdili su da je prvo osumnjičeni 58-godišnjak u svojstvu kapetana unatoč zabrani organizirao i angažirao posadu za bijeg Irine Vu.